Ja prije svega želim svima zaželjeti sretan i blagoslovljen Uskrs, posebno svim našim sugrađankama i sugrađanima, a evo i posebno mojim protukandidatima kojima želim doista od srca sretan Uskrs, ali moram reći da je evo ova predkampanja već u gradu počela izuzetno prljavo, da se na određen način uništava i gradska imovina lijepljenjem kojekakvih poruka koji doista nisu niti humane, niti ljudske. A ono što želim najaviti je da ćemo evo zajedno s ovom koalicijom Srcem za Đakovo pobijediti u prvom krugu i pozivam evo sve građane da nam se priključe, da još jače i još ljepši napravimo ovaj grad Đakovo, da ovaj grad Đakovo bude stvarno i pravo srce Slavonije, da ovaj grad bude grad sa što manje nezaposlenih, da ovaj grad bude ono što Đakovo zaslužuje. Ovim najavljujem i pobjedu u prvom krugu, ovim činom, dakle pred sam Uskrs, želim reći da imam još dovoljno ambicije, dovoljno snage, dovoljno znanja, dovoljno pameti da vodim grad i u petom mandatu i želim poručiti svima koji sudjeluju u ovom procesu i kandidiranja, ali isto tako i u procesu samih izbora, da se prije svega natječemo programima, da se natječemo za ovaj grad i za sve njegove građanke i građane, isto tako i za sva prigradska naselja. Još jednom, svima sretan Uskrs, bit će dovoljno vremena, a bilo je dovoljno vremena i ovih 16 godina kako sam gradonačelnik, i građani najbolje znaju ko je najbolji njihov kandidat i znaju već i sada za koga će glasiti. Koalicija će biti predstavljena vrlo brzo. Dakle, u ovom trenutku ne bi o koaliciji, ovo je koalicija sa građanima. Evo, ovim Srcem za Đakovo pridružile su se mnogobrojne stranke, mnogobrojni nezavisni pojedinci. Ja vjerujem, zahvaljujući njihovoj snazi, da ova koalicija Srcem za Đakovo pobjeđuje u prvom krugu i da jednostavno je to i poruka građanima. Smanjimo troškove izbora u gradskom proračunu, pametnije napraviti stazu, cestu, dječje igralište, nego ići u drugi krug.